Dani novogodišnji su dani darivanja i davanja. Evo i ove godine Humano srce deli prigodne paketiće svoje deci iz socijalno ugroženih porodica kako bi njihove praznike učinili prijatnijim i lepšim. S pomoć ljudi dobre volje, a svake godine po principu da škole, svako dete, jedan učenik, jedan slatkiš. Tako da se prikupimo značajne količine, tako da nijedan dete nije ostalo bez paketića i bez radosti za novu godinu. Ove godine su oko 300 paketića. Podeli smo u dnevnom boravku u domu za djecu sa posebnim potrebama u osnovnoj školi Sveti Sava. Podeli smo ovoj našoj deci na dječjem odeljenju i na ušnom. Podeli smo po selima. Tako da nijedno dete nije ostalo bez paketića, zahvaljujući našim ljudima dobre volje.